Stotine autistične djece sa područja Tuzlanskog kantona, ali i Bosne i Hercegovine čekaju otvaranje centra. Iako teško, roditelji ove djece se i dalje bore sa zakonskim procedurama. Na računu vlade Tuzlanskog kantona je trenutno 340.000 maraka. Nedostaje još oko 200.000 maraka i usaglašavanje prava osnivača da bi centar za autizam u Bukinju kod Tuzle konačno bio otvoren. Prema posljednjim obećanjima datim prije godinu dana, to je trebalo biti urađeno danas. Taj bi centar za autizam znači opskrbio svu djecu u BiH ovdje i dao bi roditeljima jedan smiraj, znači sutra kada i roditelji odu svog svijeta, znači ovaj bi centar bio njihovo utočište. Mnogo je problema i nedaća koji roditelji djece sa autizmom proživljavaju. Čitava porodica u suštini trpi, znači ne možemo raditi, ne možemo ni se posvijeti zdravom djetetu, ja imam zdravo dijete. Ovogodišnje obilježavanje Svjetskog dana svjesnosti o autizmu trebalo je, navode roditelji, biti drugačije. Teško nam je i pored velike obećanja vlade TK da će ovaj objekat biti pušten u rad, mi smo izigrani, mi smo prevareni. No vlada Tuzlanskog kantona i dalje traži odgovarajućeg partnera koji bi osigurao nedostajuća financijska sredstva jer je sa prethodnim raskinut ugovor o saradnji. Resorno ministarstvo i vlada Tuzlanskog kantona poduzmaju određene aktivnosti da se obezbijede sva ukupna sredstva, da se nađe nova partnerska organizacija. Dodatni problem u životima autistične djece, ali i njihovim roditeljima, predstavlja i nedostatak smještajnih kapaciteta u Zavodu za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u razvoju. Uz sve pojavljaju se i problem nedostatka stručnih kadrova. Mi u idućoj školskoj godini, ukoliko budemo formirali i jednu grupu, neću imati niti stručne, niti prostorne kapacitete za kvalitetan odgoj i obrazovanje i rehabilitaciju učenika sa autizmom. Reklo bi se da nedostaje volje i interesa nadležnih da bi centar za autizam u Tuzli konačno bio izgrađen, jer borba roditelja traje već godinama. Najveća naša briga je u stvari šta će s tom djetom kad nas ne bude. Jako bi nam puno značio da ovaj centar zaživi, jer prepušteni smo sami sebi.